Idemo. Tri i... Za sve prijatelje širom svijeta. Podaj od mene. Posebno za Zorana u Moskvi, Gingeta i ostalo društvo. Dražena, Čoluku i njegov tati Pač. Sve ostalo. Cijeli. Podaj od mene za Dražena i Pače. Cijeli. Pozdravljamo Ivicu Petrovića, tako. Sve prijatelje širom svijeta. Znaš koga ću ja? Marka Lazarevića, nema. Pozdravljamo. Marka. Ja, Marka. Pozdravljamo Marka. Tako je. Tako je. Sve to nakaraće. Sve to nakaraće. Kuma nema njega. Živjeli prijatelji. I ja je tamo kod njih. Ja mi tako Bog da brzo. Marka. Pozdrav. Koga? Nije pozdravljamo. Dragoljubi